Lijepi pozdrav našim članovima. Ove godine javljamo se iz prostora naše udruge Invalida rada Zagreba, gdje dodjeljujemo nagradu godine i nagradu za najvolontera. Kako smo bili spriječeni održati našu manifestaciju dvodnevno događanje, ovom prilikom, nažalost, moramo odraditi ovdje u našoj udruzi. Nagradu za godišnju nagradu udruge Invalida rada dobila je Maja Milković. Pa molim Maju da pristupi. Da dođe. Maja, čestitam ti, hvala ti na tvom trudu. Nadam se da ćeš iduće godine biti isto tako vrijedna kao i ove. Izvoli. Hvala. Kreni ovako. Izvoli. Evo, hvala lijepa. Zahvaljujem se na uručenoj nagradi. Ako mogu ovom prilikom bi isto tako rekla da su djelatnici udruge Invalida rada Zagreba također vrlo bitni u cijelom radu udruge, kao i ostale osobe koji svojim radom i angažmanom utječu na rad same udruge za dobrobit kako naših članova, tako i ostalih invalida rada i osoba s invaliditetom. Evo, hvala puno. Pa još sam se skoro zabrala dati. Hvala vam puno. Hvala. Nagradu za najvolontera dodijeljena je Branki Trzun Maket, a ona ujedno ove godine obilježava 45. godišnjicu članstva u našoj udruzi. To je jedna od tako lijepih stvari koje stvarno rijetko možemo doživjeti. Pa Maja, Branko, molim te dođi. Branka, izvoli. Hvala. Ovo ti je poklon. Hvala. Izvoli. Uz 40 naših volontera u udruzi, meni je velika čast da sam ja prva među jednakima i pozivam sve koji imaju vremena i koji žele pomoć da nam se jave, jer volontera nikad dosta. Hvala vam lijepa. Ja bih sad samo na kraju rekla, kako ne održavamo ove godine našu manifestaciju, čestitam svim članovima udruge Invalida rada 54. rođendan. Hvala.